Na vratnice hotela gubernijskog grada NN ušla je prilično lijepa omanja laka kočija na opruge u kakvoj se obično voze neženje. Umirovljeni potpukovnici, kapetani druge klase, vlastelini koji posjeduju stotinjak metova, riječju svi oni koje zovu prosječnom gospodom. U kočijici je sjedio gospodin koji nije bio ljepotan, ali nije bio ni ružan, ni predabeo, ni premršav. Ne bi se moglo reći da je star, ali ni da je u cvijetu mladosti. Njegov dolazak u grad nije uzvitlao ni najmanje prašine, niti je bio popraćen bilo čim osobitim. Samo su dva ruska seljaka koja su stajale pred krčmom preko puta hotela izmijenila reč dvije koje su se u ostalom više odnosile na vozilo nego na onoga tko je sjedio u njemu gledaj samo kako stoji onaj kotač reče jedan drugome šta misliš bi li taj kotač kad bi trebalo doguro do moskve ili ne bi odgovori onaj drugi ali dokazanja mislim da ne bi dokazanja ne bi potvrdi onaj drugi na tome se razgovor i završio međutim dok se kočijica približavala s vratištu, naišao je mladić u bijedim platnenim hlačama, prilično tjesnim i kratkim. U fraku koji je težio za modom, a ispod njega mu je virio plastrom pribodem čeličnom iglom s brončanom glavom u obliku pištolja. Mladić se obazre, pogleda kočicu, pridrži drugom rukom kapu koju umalo što mu nije odnio vjetar, i pođe dalje svojim putem. Kad je kočica ušla u dvorište, gospodina dočeka hotelski sluga ili momak, kako ga zovu u ruskim svratištima, koji bijaše toliko živa hani vižlast, da se nije moglo pravo razabrati ni kakav je u licu. Izjurio je žustro, subrusom u ruci, dugarija u dugačkom polupamučnom kaputu s leđima kaputa gotovo na samom potiljku. Stresao kosom i hitro poveo gospodina u zastube, pa po drvenoj galeriji, da mu pokaže Bogom danu sobu. Soba je bila kakva je već mogla biti, jer je i hotel bio takav kakav je već mogao biti, naime, upravo onakav kakvi jesu hoteli u gubernijskim gradovima, gdje gosti dobivaju za dva rublja na dan mirnu sobu sa žoharima što izviruju iz svih kutova poput suhih šljiva i s vratima koja vode u susjednu sobu, ali koja su svakda zagrađena komodom. A u toj drugoj sobi čepi susjed šutljivi miran, ali neobično radoznao čovjek koga zanima sve o gostu pod milim bogom. Pročelje hotela slagalo se s unutrašnjošću. Bila je to vrlo dugačka jednokatnica. Prizemlje nije bilo ožbukano, ostala je gola tamno crvena opeka koja bijaše prljava sama po sebi, a još je više potamljala pod utjecajem nevremena. Kat bijaše obojen neizbježnom žutom bojom. Dolje su bili dučani s koljskom ormom, konopcima i pecivom. U prostoriji na uglu ili bolje reći u njenu izlogu smjestio se medičar s crvenim bakrenim samovarom i licem isto tako crvenim kao samovar, te bi iz daleka mogao čovjek pomisliti da u izlogu stoje dva samovara, samo da jedan od njih nije imao bradu crnu kao ugljen. Dok je putnik razgledao svoju sobu, unijeli su mu prtljagu. Ponajprije bijeli kožnati kovčeg, pomalo pohaban, na kojem se vidjelo da nije prvi put na putu. Kovčeg su donijeli kočijaš Selifan, onizak čovjek u kožuhu i lakaj Petruška, momak od svojih 30 godina, u široku iznošenu kaputu, koji je očito naslijedio od gospodara. Momak je bio prilično grube vanštine, vrlo debelih usana i nosa. Odmah za kovčegom donesoše škrinjicu od mahagonija s intarzijama od karelske brezovine, kalupe za čizme i pečenu kokoš umotanu u plavkast papir. Kad je sve to uneseno, kočijaš Selifan ode u konjušnicu da se bakče s konjima, a lakaj Petruška počne raspremati svoje stvari u tjesnu predsoblju, vrlo mračnoj komorici, kamo je već bio donio svoju kabanicu, a s njom i nekakav svoj vlastiti miris, kojim bijaše prožeta i vreća, što ju je odmah zatim donio, a u koje bijaše koje kakav lakajski pribor. U toj komorici namjestio se za zid uzak krevet na tri noge i pokrio ga nečim nalik na madrac, što je bio izmolio od vlasnika hotela, nečim zgnječenim i poput palačinke, a valjda i isto tako masnim. Dok su se sluge smještale i baktale sa stvarima, otišao je gospodinu hotelsku blagovaonicu. Kakve su to blagovaonice, zna vrlo dobro svaki putnik. Vazda isti zidovi obojeni uljenom bojom, potamljeli pri vrhu od dima iz lula, a dolje izglačani leđima raznih putnika, a još više domaćih trgovaca koji na tržne dane dolaze ovamo po šestorica, sedmorica da popiju svoje uobičajene dvije, tri čaše čaja. Vazda isti začađeni luster sa svojom silom obješenih stakalaca što poskakuju i zveckaju kad god konobar hita po izgaženom voštanom sagu, živahno mašući pladnjem, na kojem stoji isto onoliko mnoštvo čaša koliko je ptica na morskoj obali. Vaste iste slikarije po cijelom zidu naslikane uljenim bojama, riječju sve isto onako kao i svugdje drugdje. Razlika je samo u tome što na jednoj slici bijaše naslikana nimfa s tako golemim grudima kakve čitalac jamačno u životu nije vidio. Doduše, Slična se igra prirode može vidjeti na raznim povijesnim slikama dopremljenima u Rusiju, tko zna kada, odakle i od koga. A neke su od njih donijeli čak i naši velikaši, ljubitelji umjetnosti, koji su ih pokupovali u Italiji na preporuku vodiča. Gospodin je skinuo kapu i odmotao s vrata vuneni rubac duginih boja kakve oženjenim ljudima pletu supruge obasipajući ih prikladnim uputama kako da se omotaju njima, a tko ih pravi za neženje, ne mogu pouzdano reći, tko bi ga znao, ja nisam nikad nosio takve rupce. Odmotavši rubac, naruči objed. Dok su ga posluživali raznim jelima koja se obično jedu u svratištima, primjerice, šči s lisnatim punjenim tijestom koje se čuva baš za putnike po nekoliko tjedana, mozak s graškom, kobasice s kupusom, pečena masna kokoš, kiseli krastavci i neizbježno lisnato slatko tijesto što vječito stoji spremno. Dok su ga svim tim jelima posluživali i podgrijanim i onako hladnim, Ispitivao je slugu ili konobara o svakojakim glupostima. O tome tko je prije bio vlasnik hotela, a tko je sada. I donosi li hotel mnogo prihoda i je li vlasnik neki nitkov. Na što je konobar po običaju odgovorio, uh, velika je to hulja gospodine. Kao u prosvičenoj Europi, i u prosvjećenoj Rusiji ima sada sva sila poštenih ljudi koji ne mogu u svratištu jesti, a da ne porazgovaraju s poslugom. Ponekad čak i da se ne našale na njihov račun. Međutim, nije putnik sve te kulu dopropitkivao. Neobično se potanko raspitivao tko je sadašnji gubernator, tko je predsjednik suda, tko je javni tužilac. Riječu nije propustio ni jednog važnijeg činovnika, ali još se podobri, podrobnije, pa čak i nekako živahno, raspitao o svim uglednim vlastelinima koliko tko ima kmetova, koliko daleko stanuje od grada, pa čak i kakve je naravi i koliko često dolazi u grad. Pomno se raspitao o prilikama u tom kraju. Nije li bilo kakvih bolesti u guberniji, epidemije groznica, kakvih pokošljica, velikih boginja i tome slično. I sve to tako temeljito i potanko da se vidjelo da nije posredi puka radoznalost. Ponašanje toga gospodina bilo nekako ozbiljno, a useknjivao se neobično glasno. Teško je reći kako je to radio ali trubio je nosom kao trubom. Ta očito, potpuno bezazlena osobina pribavila mu je ipak veliko poštovanje hotelskog sluge, tako da se ovaj svaki put kad bi čuo taj zvuk, stresao, još se smjernije istegao, pa sagnuo glavu sa svoje visine i upitao nije li možda što po volji. Nakon ručka gospodin popije šalicu kave, Sjedne na sofu i podmetne pod leđa jastučić, koji u ruskim svratištima ne, ne nadjevaju mekanom vunom, nego nečim neobično nalik na opeku i oblutke. Tada poče zjevati i naloži konobaru da ga odvede u sobu, gdje prilegne i odspava dva sata. Odmorivši se, napiše na komadiću papira na bolbu s vratišnog sluge svoj čin ima i prezime da dostavi kamo treba u policiju silazeći niza stube konobar pročita sričući koleški savjetnik Pavel ivanović čičikov vlastelin putuje po svom poslu dok je konobar još sricao slova s papirića Zaputio se Pavel Ivanović Čičikov da razgleda grad, koji mu se čini se svidio, jer je ustanovio da nimalo ne zaostaje za drugim gubernijskim gradovima. Posvuda je udarala u oči žuta boja na zidanim kućama, a skromno se tamnjela siva boja na drvenima. Kuće su bile prizemnice, na kat i na podruk kata s neizbježnim mezaninom vrlo lijepim po mišljenju gubernijskih graditelja.